Dobrodošli u još jednu epizodu Kroopsa. I danas ćemo se baviti sa jednim dokumentom koji je objavljen prije 10 dana. To je nacrt razvojne strategije Republike Hrvatske do 2030. I posebno sa tematikom sigurnosti i obrane koja se nalazi unutar tog dokumenta. Naravno, danas ne zanima sad cjelokupni njegov sadržaj i svi ostali aspekti razvoja, nego baš ovaj obrambeni dio koji donosi neke značajne novosti s kojima se svakako treba pozabaviti. Između ostaloga i mogućnost uvođenja nekog oblika obveznog vojnog roka. Ali prije nego krenemo na to, samo ću vas kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video, te komentirajte. Na sve te načine mi pomažete u stvaranju daljnjeg sadržaja, a ako ste u mogućnosti, možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i PayPala, za što sam linkove stavio u opis videa. Dakle, sigurnost i obrana su sedmi strateški cilj za razvoj Hrvatske do 2030. I tu već ima jedna bitna stvar, a to je da je prepoznato važnost, odnosno nužnost sigurnog okruženja, sigurnih uvjeta i snažne sposobnosti obrane za razvoj gospodarstva i za razvoj društva. Bez sigurnosti logično da nema ni ulagača, ni rasta ekonomije i gospodarstva. Čini se da je smjer u kojem se želi ići ukupno obrazovanje stanovništva o sigurnosnoj tematici, o obrambenoj tematici i sposobnost reagiranja na različite krize i izvanredne događaje. Nedvojbeno potaknuto i pandemijom COVID-19, ali i potresom koji je pogodio Zagreb početkom godine. Logično je da će sigurnosno bolje osviješteno stanovništvo biti u stanju kvalitetnije reagirati, odnosno da će već sami građani biti u stanju odreagirati na svojoj osobnoj razini u nepredviđenim situacijama, da će se znati bolje zbrinuti za sebe i za svoje bližnje, osigurati da su na nekakvom sigurnom mjestu u slučaju izvanrednih događaja i ostalo. Međutim, naravno, cijela ta priča o nacionalnoj sigurnosti i domovinskoj sigurnosti se mora početi financijski pokrivati, što je već zapravo u jednu ruku i krenulo. Nedavno je potpisan ugovor o financiranju nabave 3 višenamjenska helikoptera upravo za civilnu zaštitu, što će sa 85% bespovratnih sredstava financirati Europska unija. To već upućuje da će se možda napokon u narednim godinama rasteretiti Hrvatsko ratno zrakoplovstvo od prevoženja pacijenata i bolesnika i pogotovo traganja za izgubljenim turistima i da će se to prebaciti na neku drugu instituciju i osloboditi vojne resurse za prvenstveno vojne zadaće. Ovaj inače dobar primjer nabave tehničkih sredstava kroz sufinanciranje Europske unije je nešto što bi bilo pametno konačno početi koristiti i u nekim drugim segmentima oružanih snaga, primjerice obalnoj straži koja je formalno naravno pod ratnom mornaricom te je nemoguće dobivati financijska sredstva od Europske unije za vojnu tehniku, ali kad bi se ona smjestila pod neku civilnu komponentu, onda bi ju bilo moguće dobrim dijelom financirati upravo iz europskog proračuna. Ono što je važno za samu Hrvatsku vojsku je da će se nastaviti jačati sposobnosti djelovanja na kopnu, na moru i u zraku, ali i u kibernetičkom prostoru, te će se nastaviti jačati sposobnosti odvraćanja od napada i učinkovitog suprotstavljanja napadu. Trenutno je Hrvatska vojska sposobna da se samostalno suprotstavi agresiji iz 2 geografski odvojena pravca. Tako da uz uspostavljanje novih postrojbi, primjerice srednje brigade, će se te sposobnosti samostalne obrane i odgovaranja na potencijalnu oružanu agresiju naravno širiti. Prepoznati su naravno ekonomski učinci aktualne pandemije, ali unatoč tome cilj ostaje povećati izdvajanja za obranu na 2% BDP-a, a jednako tako će se i nastaviti jačati postojeće sposobnosti na moru, u zraku i na kopnu, ali i izgradnja novih sposobnosti, što je izuzetno važno jer postoji naravno cijeli niz aspekata oružanih snaga koje Hrvatska vojska treba razviti u narednom periodu da bi upotpunila svoju sposobnost djelovanja u punom spektru borbenih operacija. Ruku pod ruku s tim naravno ide i nastavljanje podupiranja i jačanja hrvatske vojne industrije jer je u samom dokumentu izrijekom napokon prepoznato da su vojna industrija i oružane snage jedan od motora pokretača gospodarstva i razvoja ekonomije, te da se uz njih itekako može ne samo stvarati nekakav trošak, kao što neki slabiji upućeni vole misliti o vojsci, nego da se s njima doista stvara jedna dodatna vrijednost i rast gospodarstva i industrije
nadzor i zaštita zračnog prostora, mora i kopna će se nastaviti provoditi vlastitim sredstvima, nacionalnim sposobnostima, koje će biti naravno uvezane u sustavu saveznika. Dobar primjer za to je evo upravo borbeno zrakoplovstvo, dakle očekujemo u narednim tjednima saznati preporuke za budući višenamjenski borbeni avion Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, ali ta nova eskadrila će funkcionirati jednako kao i ova sadašnja sa MIG-ovima 21 u sustavu NATINAMDS-a, odnosno NATO-ovog integriranog sustava protuzračne i proturaketne obrane. No postoji i pitanje same popune obrambenog sustava te i pričuve. Hrvatska pričuva trenutno broj nekakvih 18.000 ljudi, što zajedno sa profesionalnim sastavom omogućava narastanje snaga u kratkom vremenu do nekih 33-34.000 ljudi. Kad smo kod pričuve, spomenut ću da čini mi se samo u Zagrebu ima više tisuća zaštitara, mislim možda i 10.000. Dakle, i tu već postoji jedan bazen ljudi koji su barem u nekakvoj osnovnoj mjeri upoznati s rukovanjem vatrenim oružjem koji mogu predstavljati još jedan alternativni mobilizacijski potencijal u slučaju krajnje nužde. No kako se šire potrebe i ambicije Hrvatske vojske, pitanje je naravno koliko će to biti dostatno za popunu aktivnog sastava, a pogotovo pričuve, jer naravno kako oni mlađi dolaze u sustav pričuve, tako i oni najstarije generacije iz njega izlaze. Tako da je tu bitno uspostaviti neki način i metodu obuke što većeg broja ljudi za sad barem nekim temeljnim vojnim sposobnostima, odnosno znanjima. I tu dolazimo do pitanja obveznog vojnog roka. Uz postojeći sustav dragovoljnog vojnog osposobljavanja će se uvesti i programi i aktivnosti koji će razvijati sigurnosnu kulturu u široj populaciji i posebno među mladima. Izrijekom se spominje da su sigurnost i sudjelovanje u obrani pravo i obveza svih hrvatskih državljana, s čim se apsolutno slažem. No sad se postavlja pitanje u kojem obliku bi se ti programi realizirali. Vrlo se pažljivo izbjegava korištenje izraza obvezni vojni rok, iako znamo da mnoge izuzetno bogate i razvijene zemlje vraćaju ili nikad nisu ni ukinule obvezni vojni rok. Imamo Švicarsku, imamo Norvešku, Finsku, da sad ne nabrajam. A to su samo one unutar Europe. Postoje brojni načini, naravno, kako to realizirati i stvoriti nekakav program koji bi bio prihvatljiv mladima, iz kojih bi se ipak moglo dobiti uvježbane i osposobljene ljude, a opet da se ne stvaraju nekakve situacije gdje bi to bilo traćenje vremena, gdje bi ogroman broj ljudi se pozivao na savjest da to izbjegnu, jer to onda opet ne bi imalo ni pretjeranog smisla. I to je nešto o čemu će se moći vjerojatno dugo i trebati razgovarati da se pronađe pravi modalitet. Možda će to biti podijeljeno u nekim segmentima od par dana ili po par tjedana, pa se onda ta obuka izvršava u toku jedne ili više godina. Možda će biti sve zajedno složeno, možda uopće neće biti nekakva prvenstveno vojna osposobljavanja, nego neka šira edukacija što se tiče sigurnosnog aspekta i sigurnosne svijesti koja bi onda uključivala neke elemente vojnog funkcioniranja. Dakle, tu zaista postoji jedan izuzetno širok spektar pristupa koji se mogu odabrati i zanima me što vi mislite, što bi bilo najbolje da se počne primjenjivati. Ima li smisla klasičan vojni rok ili bi se trebalo na neki način ga segmentirati ili ga primjenjivati kao dio nekakvog obrazovnog elementa na fakultetima ili srednjim školama, što bi bilo današnjim mladim ljudima zanimljivo i atraktivno. Opcija zaista ima mnogo. Možda neki modularni pristup gdje bi se u zasebnim cjelinama određivala pojedina tematika na posebnim kampovima razvučenim kroz neki period. No poanta cijele priče je prenijeti korisno i upotrebljivo znanje u suvremenom sigurnosnom okružju pa i u pripremi za ono buduće. Dakle, stare metode teško da će biti baš dovoljno učinkovite i tu se mora maksimalno koristiti i nove tehnologije i ostvariti pristup koji će mlade ljude najviše angažirati. U ovoj epizodi se naravno nećemo baviti detaljima potencijalnog modaliteta nekog vojnog roka, ali mi recite dakle u komentarima svakako kako ga biste ga vi vidjeli, kako bi ga vi zamislili i što u krajnjoj liniji mislite o ovim smjernicama za razvoj obrambene i sigurnosne politike Hrvatske do 2030.